radosne vijesti pogledajte. Splitsko-makarska nadbiskupija bogatija je za dva nova đakona. S profesoricom doktoricom Ivanom Novak-Nakir razgovarali smo o znanosti u Hrvatskoj i etičkim granicama, odnosu vjere i znanosti, autofagiji i koroni. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate radosnu vijest. Od prošle nedjelje Splitsko-makarska nadbiskupija bogatija je za dvojicu đakona, don Roka Kaštelana iz Omiške župe Svetoga Petra Apostola i don Marijana Šituma iz Splitske župe Svetoga Križa iz Velog Varoša. Predvodeći euharistijsko slavlje u novoizgrađenoj crkvi Svete obitelji u Solinu, u nedjelju 8. studenoga splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić zaredio je za đakone dvojicu bogoslova na naslov splitsko-makarske nadbiskupije, Marijana Šituma i Roka Kaštelana. Roko Kaštelan, sin Nikše i Jančice rođene Stanić, rođen je 1. prosinca 1991. u Splitu, a dolazi iz župe Svetoga Petra Omiš Priko. Na pastoralnom praktikumu je u župi Svetoga Nikole u Metkoviću. Nakon jednog mladenaštva koje je možda tako u očima drugih bilo turbulentno i u mojim očima isto tako, priključio sam se jednoj molitvenoj zajednici koja je bila u mojoj župi, tako ljudi su mi govorili da dođem tako zbog nekih svojih problema i ja sam tako nekako dolazio na to i na te susrete i sve to skupa i smatrao sam kao da ću riješiti svoj život na taj način. I jednostavno kroz ta susrete s tim ljudima mladim dobio sam jedno iskustvo Božje ljubavi koje mi je jako pomoglo u mom životu i mom duhovnom i mom svjetovnom životu da sam počeo neke stvari gledati na drugačiji način. I kad sam mislio da sam sve nekako to riješio, kad posložio sam svoj život, u jednom trenutku sam osjetio baš da me Bog jako zove i nikako se nisam mogao othrvati tome, iako to nikad stvarno nisam želio jer sam smatra sebe totalno nedostojni i nesposobni za takav jedan pothvat. Jer ono, kao da ljudi ne bi rekli kao pa di je bio, di je sada, on nije za to i tako, ima se jedan veliki strah. Ali jednostavno to me proganjalo i nisam mogao to izbaciti iz glave nikako, koliko god ja bježao od toga, onda sam rekao ok, idem probati. I tako sam ušao u bogosloviju i išao je jedan klasični put kao i kod svakoga bogoslova. Marijan Šitum, sin Jure i Vedrane rođene Čubić, rođen je 3. ožujka 1994. u Splitu, a dolazi iz župe Svetoga Križa Veli Varoš u Splitu. Na pastoralnom praktikumu je u župi Svetoga Liberana Mejaši Split. Koliko god da se to činilo možda iznenada i meni i drugima oko mene, kad se osvrnem malo unatrag vidim da je Bog zapravo već dulje vrijeme ima prste u tome nekako i da me priprema zapravo kroz duži jedan period mog života. Živio sam tako isto mladenaštvo na jedan svoj način i Božji poziv sam osjetio kako kroz osobno iskustvo nekako Božje ljubavi, tako i u zajednici s ljudima, s prijateljima koje mi je Bog stavlja na put. I polako se evo baš u tom periodu u meni nekako rodila klica zvanja kao da bi ja htio prenositi ljudima ono što je se meni dogodilo, evo to djelo Božje koje se meni dogodilo u mom životu. U slavlju je sudjelovalo 10 svećenika na čelu s nadbiskupom Barišićem, nadbiskupom koadjutorom monsignorom Draženom Kutlešom, generalnim vikarom monsignorom Miroslavom Vidovićem te rektorom Centralnog bogoslovnog sjemeništa u Splitu don Jurom Bjelišem, koji je zajamčio da su kandidati prema sudu crkve prikladni za đakonsku službu. Nadbiskup Barišić je na samome početku pozdravio svećenike, odgojitelje župnike, rodnih župa Ređenika i župa gdje su vršili đakonski praktikum, bogoslove, a osobito roditelje, obitelji, prijatelje Ređenika, kao i sav vjernički puk. Poželio je đakonima da budu novost crkve, da budu duboko povezani s najvećim đakonom Isusom Kristom. U prigodnoj homiliji monsignor Dražen Kutleša pozvao je đakone između ostaloga da budu dostojni oltara gospodnjega. Nadalje, trebaš biti usmjeren službi stola gospodnjega, to jest oltaru.
Ali prva stvar da bi pristupio oltaru, trebaš se očistiti od svih onih nečistoća. To jest osobno moraš biti čovjek moralan i pošten i živjeti da ljudi vide da ti živiš svećenički. Ne da budeš sablazan, nego da budeš čovjek koji će druge upozoravati i koji će drugi ljudi vidjeti u tebi putokaz i želit će te slijediti. Jer ako te ne budu slijedili, značiš da nešto nije u redu s tobom. Ti ćeš možda pričati dobre stvari, ali ljudi će shvatiti da nešto nije u redu, jer jedno govoriš, a drugo radiš. Zato kada pristupaš oltaru Gospodnjem, budi dostojan toga oltara. Nakon homilije, nadbiskup Barišić je polaganjem ruku i posvetnom molitvom kandidatima podijelio sakrament svetoga reda đakonata. Potom su novozaređeni đakoni obukli službenu liturgijsku odjeću, štolu koja je znak dostojanstva i vlasti i dalmatiku, simbol spasenja, radosti i pravednosti. Na kraju obreda đakoni su primili evanđelistar iz nadbiskupovih ruku te s njim izmijenili cijelov mira, a potom su pristupili služenju kod oltara. Primi Kristovo evanđelje kojemu si postao navjestitelj. Nastoj vjerovati što pročitaš, učiti što uzvjeruješ, živjeti što učiš. Mir tebi. I s duhom tvojim. Primi Kristovo evanđelje, kojemu si postao navjestitelj. Nastoj vjerovati što pročitaš, učiti što uzvjeruješ, živjeti što učiš. Mir tebi. I s duhom tvojim. Na kraju misnoga slavlja nadbiskup Barišić poželio je đakonima da rastu u punini svećeništva, da se svakodnevno druže s riječju Božjom i da ih ovaj događaj osnaži u vjeri i dostojanstvu, te je pozvao sve da ih i dalje prate svojim molitvama. Dok vam čestitam, evo imam samo u toj čestici ove tri dimenzije, a to je da se ostvarite stvarno ovom Božjem daru. Da budete radosni. Da budete pravi đakoni, sutra svećenici. Da budete na ponos svojih roditelja, na ponos svojih prijatelja i rodbine, a na kraju krajeva, ono najvažnije, da budete na slavu Božju. Misno je slavlje glazbom na orguljama uzveličao vicerektor bogoslova maestro don Ivan Urlić. Slavlje se nastavilo u obiteljskom ozračju. Profesoricom doktoricom Ivanom Novak-Nakir s Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Splitu, suprugom i majkom troje djece, uspješnom znanstvenicom i praktičnom vjernicom, razgovarali smo o znanosti u Hrvatskoj i etičkim granicama, o cijepljenju, o odnosu znanosti i vjere, autofagiji i koroni. U današnjem svijetu globalizacije i znanstvenih dostignuća postavlja se temeljno pitanje gdje je čovjek u svakoj fazi svoga života. Što za njega može učiniti znanost i kako mu može pomoći da se lakše nosi sa životnim poteškoćama? Kako se u svemu tome snalaze mladi znanstvenici, doznaćemo od profesorice doktorice Ivane Novak-Nakir s Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Splitu. Dobro nam došli. Hvala vam na pozivu. Mlada ste i uspješna znanstvenica, studirali ste i izvan Hrvatske, ali ste se odlučili vratiti i ostati u Hrvatskoj. Zašto? Pa moj odlazak u inozemstvo zapravo je bio isključivo iz isključive potrebe. Kad sam završavala fakultet, nije mi nikad namjera bila baš otići izvan Hrvatske i tamo nastaviti svoj život, nego je bilo jako teško naći posao kad sam završavala fakultet i onda da ne ostanem opet nezaposlena, bilo je lakše naći posao negdje u inozemstvu. Pa sam tako rekla, idem 4-5 godina, završi doktorat i onda ću se vratiti. I tako je zapravo i bilo. Bila sam 5 godina, sam provela u Švedskoj, gdje sam završila svoj doktorat na Karolinska institutu u Stockholmu.
i nakon toga sam se vratila u Hrvatsku. Surađivali ste i još uvijek surađujete s profesorom Ivanom Đikićem, zahvaljujući njemu ste i ostali u Hrvatskoj. Tako je, znači moj povratak u Hrvatsku zapravo nije bio ni malo lagan. Ja sam se nadala da će se situacija dok me nema sa zapošljavanjem biti lakša. Osim toga nadala sam se jednom kad stekneš neku akademsku titulu da će ponovo biti možda lakše nego samo nakon završenog fakulteta, ali nije ni tada bilo lako naći zaposlenje. I uz pokušaje da zapravo nađem posao, pokazala se potreba za time da ću opet otići u inozemstvo jer se jednostavno nije ništa otvaralo. Ali u to nekako vrijeme je počeo s radom Mediteranski institut za istraživanje života na Splitskom Marjanu i profesor Đikić je tamo tada oformuljavao svoju znanstvenu skupinu u Medilsu. Kako sam ja njega imala priliku upoznat dok sam bila u Švedskoj, jer smo se čak jednu godinu dana preklopili njegovog znanstvenog rada i moga u Švedskoj, onda sam se zapravo njemu javila na njegov natječaj za posljedoktoranda i dobila stipendiju Europske molekularno-biološke organizacije, koja je zapravo financirala moju plaću, a onda je on financirao znanstveni rad kojim sam se bavila u Medilsu pod njegovim mentorstvom sljedeće dvije godine. Jesu li se popravili uvjeti za rad znanstvenika u Hrvatskoj posljednjih godina? Pa ja bih rekla da malo čak i jesu. Zadnjih godina, tako nekako taman u trenutku kad sam ja iz te svoje faze poslije doktoranda trebala krenuti u idući korak svoje karijere, osamostaliti se znanstveno i nekako svoju znanstvenu istraživačku skupinu oformljavati, Hrvatska zaklada za znanost je počela financirati redovito znanstvene projekte u Hrvatskoj. Oni su i dan danas dosta kompetitivni i nije lako dobiti taj projekt, ali osmišljeni su na način da ipak financiraju kvalitetne projekte i da se dobije relativno dovoljno novaca da se nešto znanstveno može raditi. Daleko je to od financija kakve bi se dobivale za takvu istu poziciju, takav isti projekt negdje u inozemstvu, ali s obzirom na to kako je bilo prije, ovo je sad već ipak neki napredak. Samo je problem najveći problem ja vidim u toliko što je teško zapošljavati mlade ljude, jer mladi ljudi zapravo ne vide perspektivu. Jer se mogu lako zaposliti danas u fazi svog doktorskog studija ili čak postdoktorskog studija, ali nakon toga redovito ne vide nekako trajno zaposlenje u Hrvatskoj, jer takvih pozicija zapravo sve manje i manje. Baviti se znanošću je dosta zahtjevno, često nespojivo s obiteljskim životom. Supruga ste i majka troje djece, trenutno na porodilnome. Kako se vi s time nosite? Kako to usklađujete? Pa sve u životu, ja mislim, stvar organizacije. I želje i volje. I teško je meni zamisliti da neko može reći da je nešto teže ili raditi ili ne raditi ili biti kući s djecom ili usklađivati posao i obitelj. Kad se sve dobro organizira, kad imate pomoć supruga, kad odgajate djecu na način da budu što samostalniji, a onda se sve nekako stiže. Bravo. Često je sporna etika u znanosti, u istraživanjima, odnosno u zaštiti života od začeća do prirodne smrti. Koliko se često krše etička načela na području znanstvenih istraživanja i gdje je granica koja nikada ne smije biti prijeđena sa strane znanstvenika, liječnika? Pa moram priznati da su zapravo etička načela na razini Hrvatske, Europske unije pa i čitavog svijeta zapravo vrlo strogo u znanosti definirana. I vrlo je teško ih kršiti. Odnosno svako kršenje završava s time da uglavnom takvi znanstvenici koji krše etička načela završe da se time više ne mogu baviti i da ih se na neki način stavlja na skoro pa na stup srama. Jer je jako bitno što se i kako se u znanosti radi. Najveći je obično problem kad govorimo o tim etičkim načelama, ljudi prvo pomisle na rad sa matičnim stanicama, sa embrijima i obično je to svima nekakav veliki bauk, ali mogu vas uvjeriti da kogod od znanstvenika radi s takvim materijalom, radi to isključivo zbog toga da bi unaprijedili ljudsko znanje o našem organizmu i našem životu, a samo zato koristimo te materijale jer nemamo alternativu kojima bi se to na neki drugi način moglo istraživati. Danas su istraživanja na životinjama uvelike zamjenjuju mnoga istraživanja koje se naravno rade, ne mogu raditi na ljudima, naročito na ljudskim embrijima ili ljudskim matičnim stanicama, ali i to dolazi do neke granice kad ne možemo
saznati sve odgovore koristeći samo isključivo životinjske modele, ali danas u vrijeme informatizacije i bioinformatike mi danas možemo dosta toga imputirati i na humane modele kad jednom istražujemo na nekakvim modelnim organizmima poput miševa, štakora ili nekakvih većih životinja. Mnogo je govora o cijepljenju, o cjepivima. Ima li što sporno u sastavu cijepljenja, u načinu cijepljenja i koliko se razlikuje od države do države? Ma kakvi, to su, ja kažem, jako je nezahvalno u Hrvatskoj trenutno razgovarati o cijepljenju, budući da naša anticijepivo skupina ljudi poprilično brojčano raste. Cijepivo su jedan, ja bih rekla, fenomenalan lijek i kad bi za svaku bolest koja postoja i uzrokovana je nekakvim patogenima mi imali cjepivo, onda bi ljudsko čovječanstvo bilo puno zdravije. Cjepivo je zapravo lijek koji dajemo kako bi prevenirali neku bolest, a znamo da za mnoge bolesti takav nekakav lijek nemamo. Ono što obično najveću pozornost ovih koji su protiv cijepljenja povlače su upravo te komponente koje su cjepivama nalaze, a zapravo su samo neke pomoćne stvari u cjepivima. One se u njima nalaze u tako malim količinama da su one gotovo zanemarive s obzirom na količinu tih istih tvari koje možda konzumiramo kroz hranu svaki dan. Popijete šalicu čaja, niste ni svjesni da imate određene kemikalije prisutne u čaju koji će se naći ista ta kemikalija u cjepivu, ali u puno, puno manje dozi nego što će biti u šalici čaja. Ili pojedete, recimo, najveći bauk, u zadnje vrijeme se govori o nekom formalinu i formaldehidu. Vi takav spoj, takvu kemijsku strukturu imate u kruške koje možete dati djetetu svome za pojest. Znači, niko od roditelja reći svom djetetu nemoj pojest krušku. A protiv cjepiva ljudi često jesu. I tako vam mnoge primjere za to. Neki će se pak žaliti da u cjepivama imamo humane stanice. Humane stanice utoliko što mi humane stanice koristimo u istraživanjima, da bi mi saznali nešto o tom cjepivu, da ono bude djelotvorno, da ga možemo koristiti kao lijek, kao prevencija za određenu bolest, mi moramo napraviti određene testove. I kad radite testove na stanicama, logično je da vam može negdje zaostati nekakav stanični protein koji ste, kad ste pročišćavali cjepivo, je unutra zaostao. Ali ne radi se o nekakvim stanicama koje bi sad nama, ne znam kako, štetile ili radile nešto loše. Znanstvenica ste i vjernica ste. Kako vidite odnos znanosti i vjere? Ja obično kažem da što sam duže u znanosti i što se više bavim znanošću, mi se čini da postajem sve tvrđa, možda čvršća u toj svojoj vjeri, jer teško je svaki dan istraživati stanice, mehanizme koji su stanicama događaju, ovo čime se ja zapravo bavim. Gledajući to savršenstvo unutar molekula i njihovih međusobnih interakcija i kako to sve funkcionira, užasno je teško vidjeti, kad saznaš nešto, da se nešto otkrio kako nešto funkcionira, teško je ne povjerovati da postoji neka viša sila koja je to tako savršeno osmislila. Tako da ja nikad nisam imala problema i nemam dan danas problema s time biti znanstvenica i vjernica. Dapače, mislim da mogu biti samo bolja znanstvenica i bolja vjernica ako se nastavim baviti ovim poslom. Nedavno ste objavili u uglednom znanstvenom časopisu važan rad o procesu autofagije. Uh-huh. O čemu je riječ? Da, ja sam kao molekularni biolog, bavim se zapravo stvarno bazičnim problemima i nastojim otkriti što se zapravo događa u našim stanicama i kako naše stanice funkcioniraju. Tako i to je jedan od projekata na kojem se bavim. Znači, proučavam proces koji svaka stanica ima u sebi, da tako kažem, i nije specifično samo za ljudske stanice, nego imaju i kvasci, od onog pekarskog kvasca do nas ljudi. Sve naše stanice zapravo imaju taj proces aktivan kako bi one preživjele. To je zapravo proces koji stanica koristi kako bi očistila sve nepotrebne stvari koje se u njoj tog trena nađu. To je kao, na primjer, da imate, kad mi imamo povremeno godišnje, dvogodišnje pospremanje naše kuće, pa odlučiš da ti ovo više ne treba, treba baciti u smeće, tako da smo stanica svakodnevno čisti svoje viškove da ne bi ostala
da ne bi nakupljala prvo toksične i štetne tvari koje u njoj samo može naštetiti i uzrokovati njezinu staničnu smrt, ili pak jednostavno da se ne nakuplja nešto što potencijalno u budućnosti može njoj dovesti do problema, može stvoriti nekakav, jer i mi kad ne bi čistili naše kuće i kad bi samo trpali stvarima, uskoro ne bi kroz ta svoja vrata stana mogli niti ući, niti izaći. Slično je sa stanicom. Ono čime se ja specifično bavim, zapravo bavim se proučavanjem kako određena vrsta organela, odnosno dijelova stanice, budu uklonjeni upravo tim procesom. A to su upravo organeli koji su jako važni za stanično disanje i za stanični metabolizam. I jako je važno u određenom trenutku imati pravu kvalitetu upravo takvih staničnih komponenata u stanici. Jer ako imate nedovoljno zdrave, da tako kažem, te komponente, onda stanica sama ne može zdravo funkcionirati. Pa stoga taj mehanizam uklanjanja tih organela, takozvanih mitohondrija, omogućava da stanica održava se na životu. Možete li to pojednostavniti? Ja sam pročitala 16 sati na primjerice da se ne jede. Je li to pomaže u tome pročišćavanju? I to se smije ne tako često, je li tako? Tako je. Znači, onog trenutka kad mi odlučimo gladovati, aktivira se u našim stanicama upravo taj proces autofagije. Što zapravo stanica radi? Njoj ne dolazi nova hrana, a ona da bi ostala živa, kaže samoj sebi, da tako kažem, kaže idem iskoristiti ono što unutar sebe imam, a ovog trena mi ne treba za život, da bi preživjela dok ne dođu povoljni uvjeti za daljnji rast i razvoj. I što zapravo radi? Troši svoje tvari koje su nisu potrebne i na taj način zapravo preživljava. Što to na razini organa i organizma znači? Znači da mi potencijalno trošimo ono što smo možda hranom previše unijeli, što nam zapravo ne treba, koje je stanica pospremila za nekakve buduće možda buduće potrebe, ali koje zapravo za normalno funkcioniranje ne treba. Stoga jedan takav post koji je, ja bih rekla, djelomičan i kontroliran, tipa ne znam, ako smo zadnje pojeli nešto u 6 sati navečer, da nema potrebe do ujutro do 8-9 ništa pojesti, nećemo mi umjeti od gladi, a stanica će imati vremena očistiti one viškove, možda i toksične stvari koje smo unijeli, jer zapravo nije trošila energiju na uzimanje novih stvari. I koliko se smije često tako nešto raditi? A to je, postoje znanstvene studije koje se zapravo bave time koliko bi to zapravo bilo dobro. Ja sam obično pobornik toga da ništa nije, u ničemu nije dobro pretjerivati, i kažu da čak 24-satni post ne bi bilo loše napraviti jedan put do dva puta mjesečno. Ali ovako možda živjeti da ne jedeš ništa iza 6 navečer, ništa prije 8 ujutro, mislim da bi to mogli skoro svaki dan. Može li nas autofagija očuvati od koronavirusa? Može li pomoći u jačanju imuniteta koji je isto jako važan da bi se nekako... Ja se nadam da može, s obzirom da je, kažem, autofagija mehanizam kojim se naše stanice čiste i štite od mnogih štetnih tvari. Pa čak i u medijima se čulo da se jedan od lijekova koji se koristio kod pacijenata od koronavirusa je lijek koji se zove klorokin. Klorokin se originalno koristi kao antimalarik, znači za liječenje malarije, ali se pokazalo da je očito dobar i za liječenje kod COVID pacijenata. A kako vam ono zapravo djeluje? Vam zapravo djeluje upravo na proces autofagije. Jer se shvatilo da virus koristi taj naš mehanizam autofagije da bi on u stanici preživio i da bi se u stanici mogao razmnožiti. Što radimo djelovanjem klorokina? Blokiramo te procese autofagije i ne dozvoljavamo virusu da se u našim stanicama zapravo razmnožava. Naravno, taj lijek nije dovoljno učinkovit da bi nas izliječio, ali čini se da smo na putu, možda proučavajući bolje autofagiju i djelovanje samog virusa na naše stanice, bi možda mogli dokučiti neki bolji lijek koji bi djelovao na ovoj razini, na ovom procesu. Doktorice Novak Nakir, hvala vam na ovome razgovoru. Želimo vam još puno uspjeha i u znanstvenom radu, a i u privatnom životu. Hvala vam. Katolički bogoslovni fakultet i Umjetnička akademija Sveučilišta u Splitu organiziraju Međunarodni znanstveno-umjetnički simpozij Ivan Lukačić, kapelnik Splitske prvostolnice od 12. do 14. studenoga u dvorani Nadbiskupskog sjemeništa u Splitu i u Katedrali Svetoga Dujma. Simpozij organiziran u povodu 400. obljetnice izdanja Lukačićeve zbirke Sacre Cantionis. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Do sljedećega puta u isto vrijeme, lijep pozdrav!